Odlasku iz Dubrovnika predsjednik Tuđman je reagirao na ovo pismo. A ovdje čuo sam da je gospodin Izetbegović dao izjavu i da mi je uputio pismo koje još nisam vidio, koje su već objavile neke svjetske agencije. I moram priznati da sam iznenađen, ali da to dolazi i na toj istoj crti neprestanog izazivanja, zapravo nerazumijevanja i nesporazuma između gospodina Izetbegovića i predstavnika hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Naime, pa ne samo Hrvatskoj, čitavom svijetu je poznato da se hrvatska zajednica Herceg Bosna samo organizirala za obranu i da je uz pomoć Hrvatske uspjela da obrani hrvatska područja tamo, a da je samim time obranila i Bosnu i Hercegovinu da ne potpadne pod Veliku Srbinu i tu neku njihovu treću Jugoslaviju. I da je istom taj otpor hrvatskog naroda, žrtve koje je podnio, organiziranje vojnih snaga Hrvatskog vijeća obrane i vlasti na tom području, da je to omogućilo i ovdje na jugu Bosne i Hercegovine, u zapadnoj Bosni i u Hercegovini, kao i u Bosanskoj Posavini, da je to omogućilo ne samo uspješnu obranu, nego na svoj način i stvorilo uvjete da se i muslimanski dio Bosne i Hercegovine uključi u obranu, da se povedu razgovori. I prema tome, zašto onda prebacivati krivicu i zašto pozivati mene da učinim kraj njihovim nesporazumima? Ja sam osobno gospodinu Izetbegoviću kazao, izvolite se vi dogovoriti sa predstavnicima hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini o međusobnim odnosima, u otporu agresoru i o budućem uređenju Bosne i Hercegovine. Na kraju, vodite računa o tome, govorio sam Izetbegoviću i njegovim predstavnicima, da je Hrvatska priznala Bosnu i Hercegovinu. Hrvatska je odredila svog ambasadora u Bosni i Hercegovini, ali Hrvatska je primila i oko polumilijuna izbjeglica iz Bosne i Hercegovine. Šta smo mogli više učiniti? Ali razumije se, rekao sam, mi nećemo moći dopustiti da vi koristite Hrvatsku za svu moguću pomoć Bosni i Hercegovinu, za organiziranje i svoje muslimanske djelatnosti u svakom pogledu, a da dolazite u sukob sa hrvatskim borcima, sa snagama Hrvatskog vijeća obrane. Prema tome, uskladite svoju djelatnost agresoru, sporazumite se, jer inače ukoliko to ne bude, pa mi nećemo moći dopuštati da vam mi pružamo pomoć, a da se vi muslimanske snage stupe u borbu protiv hrvatskih snaga na tlu Bosne i Hercegovine. Tako da me ta izjava gospodina Izetbegovića jako začuđuje. Doduše nisam je još imao prilike pročitati jer navodno je uputio i meni pismo, nego čujem šta su prenijele druge agencije i dobio sam izvješće iz svog ureda od toga. Smatram da je krajnje vrijeme da se muslimanski političari otrijezne u svojim shvaćanjima za stvaranje nekakve građanske Bosne i Hercegovine, da shvate situaciju da su hrvatska područja obranjena vlastitim snagama organiziranja hrvatskog puka, hrvatskog naroda na tom području i da su u tome uspjela uz pomoć Republike Hrvatske. Da je Hrvatska pružila svestranu pomoć Bosni i Hercegovini, ali da ne može tolerirati da se sa tom pomoću muslimansko oružje usmjerava protiv hrvatskih snaga tamo. Hrvatska je ne samo zainteresirana zbog dijela hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego i zbog geopolitičkih razloga, zbog povezanosti, životne povezanosti Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I prema tome ja se nadam da će gospodin Alija Izetbegović i drugi muslimanski prvaci naći razboritosti i trijeznosti da sjednu i da se dogovore sa predstavnicima hrvatskog naroda, kao može dati svoj prilog održanju Bosne i Hercegovine kao samostalne države, ali kao samostalne države jedino na osnovama triju konstitutivnih jedinica.